dva tjedna nakon početka molitvene jesenske kampanje možemo reći da smo stvarno oduševljeni djelovanjem Duha Svetoga kroz naše molitve i post. Molitva uistinu djeluje, post uistinu djeluje. U svijetu je spašeno više od 90 dječjih života, a u Hrvatskoj su se dogodili također lijepi plodovi. Kao što je bilo i prošle molitvene inicijative, tako i ove imamo. Od 6.30 do 18.30 molitvu ispred bolnica, a u Zagrebu je novost to što u petak krećemo u 6.30 i do nedjelje u 18.30 cijelo vrijeme molimo za nerođene. Mi molimo za obraćenje medicinskog osoblja, molimo za obraćenje majki i očeva i ukazujemo na veličanstvenu Božju ljubav, veličanstveno Božje milosrđe. I već sada, posle dva tjedna, vidimo da je to jako utjecalo na ljude. Nikoga ne osuđivamo, nikoga ne prozivamo, samo želimo da se nerođena djeca rode, jer to je želja našega spasitelja Isusa Krista. Jedna žena koja je bila u teškoj materijalnoj situaciji je razmišljala u trenutku slabosti o pobačaju. Jedna naša sestra u Kristu ju je odgovorila od toga i odmah smo se ponudili za pomoć. U suradnji sa udrugom Betlehem poslali smo i materijalna sredstva. Ona je, mogu slobodno reći, oduševljena jer nije očekivala da ćemo tako brzo reagirati. I to je jedna predivna stvar. Jedan život će biti donesen na svijet. A možemo i reći i to da je jedna trudnica također u Hrvatskoj odlučila roditi svoje dijete. Ona je zaplakala i rekla da ne želi pobaciti, već želi donijeti dijete na svijet. Evo, dva života su spašena. Ova jesenska kampanja se održava u 6 gradova u Hrvatskoj. To su Zagreb, Split, Rijeka, Osijek, Vinkovci i Sisak. Posebno smo radosni i sretni što nam se javilo 4 grada, nova grada koja žele sudjelovati u novoj molitvenoj kampanji koja će biti negdje oko Korizme. Evo, ja sam bio par puta već voditelj bdjenja za vrijeme noćne smjene i zaista mogu reći da su divna i svjedočanstva i divno je tu stati, bdjeti, moliti. Ljudi zaista ovdje stoje kao posljednji znak nade za sve one koje razmišljaju o pobačaju, koji žele pobaciti, a stojimo i kao posljednji znak nade za sve one koji vrše pobačaj. Kada bi mi kao inicijativa 10 godina molili ispred bolnice i uspjeli spasiti samo jedan život, isplatilo bi se. I mi kao zajednica zaista nudimo moralnu, duhovnu i materijalnu pomoć svakoj osobi koja nam se obrati. U određenim trenucima dana nam fale molitelji, tako da pozivamo zaista sve da nam se pridruže. Žarko vas trebamo i da zajedno sa nama dođete i molite za svu nerođenu djecu, jer mi smo zaista njihov glas i znak ispred bolnica koji njih predstavlja. Ja evo imam iskustvo prošle godine kad sam dolazio tu prvi put da sam zaista osjećao nelagodu. Čak malo i sram kako ću ja to, hoće li me neko prozivati, kako je tu stajati dok ljudi prolaze, ali zaista kad dođeš, kad staneš prvi put tu, znaš da si na Kristovoj strani, znaš da jednostavno se ne treba bojati.